Zagorski načelnici i gradonačelnici ukrapeni u prostorijama gospodarske komore prisustvovali su potpisivanju ugovora o načinu provedbe programa Kreditom do uspjeha 2014. mjera 1 Kreditom do konkurentnosti. Ugovor je potpisao župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar sa gradonačelnicima i načelnicima zagorskih gradova i općina, koji su se time obvezali preuzeti dio subvencioniranja kamate u sklopu navedenog programa. Naime, Vlada Republike Hrvatske je još u rujnu prošle godine donijela zaključak kojim je prihvaćen navedeni program, a koji će se provoditi s Ministarstvom poduzetništva i obrta, poslovnim bankama, Krapinsko-zagorskom županijom i jedinicama lokalne samouprave. Znači, mi smo 4.2. sa Ministarstvom obrta i poduzetništva i sa ministrom Marasom potpisali ugovor o načinu provedbe programa kreditom do uspjeha mjera 1 kreditom do konkurentnosti, gdje smo osigurali za naše poduzetnike i obrtnike 68 milijuna kuna. Red veličine koliko je to novaca, Varaždinska županija osigurala 25 milijuna kuna. Znači, samo grad Zagreb i Splitsko-dalmatinska županija imaju veći taj postotak od nas. Objektivno, čak smo očekivali i više, s obzirom da prošla mjera koja je trajala 4 godine, izvršenje na našem području je bilo 129 miliona, a da smo isto tako u mjeru krenuli sa 66 miliona kuna. Za sada imamo potpisana ZABA, PBZ, HPB, HIPO, Ventobanka, Splitska banka, Samoborska banka i Erčeše banka. Znači, 8 banaka imamo potpisano ugovore i jedna je u postupku. Znači, dobar odaziv. Za sada imamo 5 zahtjeva koji su predani i vrijednosti 7 miliona i 747 tisuća kuna samo ovih 5 zahtjeva. Znači, zbog povjerenstva i postupka ja vam neću sad čitati o kojim firmama se naravno radi. Jel? Međutim, ono što smo čitavo vrijeme govorilo, interes postoji i ljudi nas svakodnevno zoveju. Sastanak je bio prilika da se gradonačelnike i načelnike upozna i s natječajem za dodjelu financijskih potpora projektima ili programima udruga s područja Krapinsko-zagorske županije, odnosno da se apelira na njih da upoznaju i obavijeste predstavnike udruga sa svog područja da će se održavati edukacije o načinu provedbe, popunjavanju dokumentacije te procesu javljanja na natječaj kojim je za udruge osigurano ukupno 500 tisuća kuna. Prije svega moram napomenuti da su prošle godine na jedan novi način se taj natječaj provodio i vođeni upravo iskustvima iz prošle godine sa sugestijama i komentarima zainteresiranih. Sve smo to prošle godine zapisali i ove godine smo nastojali poboljšati cijeli taj natječaj i uvažiti sve te sugestije i komentare. Pa, eto, ono osnovno, vi znate da je cilj zapravo cijelog natječaja potpora organizacijama civilnog društva, prvenstveno u provođenju njihovih projekata, kojih zaista ima sjajnih, ali jednako tako i programima koji su od općeg interesa za područje naše županije. Područja djelovanja koja su obuhvaćena natječajem su zapravo ova, nismo ništa dirali, ona su isto takva kao i prošle godine i u principu u okviru ovih područja se sve udruge mogu naći sa svojim projektima i programima. Rekla sam već, natječaj je otvoren u petak 13. ožujka, otvoren je 35 dana, znači do 17. travnja 2015. godine. Već je župan rekao, ukupni iznos sredstava je 500 tisuća kuna. Važno je napomenuti da je minimalni iznos koji udruga može po projektu ili programu dobiti 5 tisuća kuna, maksimalni iznos je 50 tisuća kuna. Nastojali smo stvarno tu informaciju objaviti široko, znači u Večernjem listu je izašao natječaj, kraća verzija. U Zagorskom listu će izaći na stranicama našeg novog news portala Zagorje International, isto tako i na stranicama naše županije. Na stranicama naše županije je cijeli tekst natječaja, svi potrebni obrasci i ono što ovdje valja napomenuti, vrlo detaljne upute za prijavitelje. Obzirom da smo nastojali zadržati kriterije koje smo prošle godine imali,
a ono što sam na početku rekla, uvažavajući sve komentare i sugestije zainteresiranih, ove godine smo napravili upute za prijavitelje gdje je stvarno vrlo jednostavno i vrlo detaljno obrazloženo sve vezano uz natječaj. Išli smo i korak dalje ove godine i organizirat ćemo radionice, isto tako što je župan već najavio, u ovim gradovima, bivšim općinama. Sve radionice će se održati u 18 sati da bi svi zainteresirani na njih mogli stići. Jednako tako održat će se u nekom srednjem vremenu, da ostavili smo jedan tjedan vremena da ljudi pogledaju, da si pripreme već neke, da si već slože možda malo projekte i da si slože prijavu, da na radionice dođu sa konkretnim pitanjima i sa konkretnim problemima, a opet da imaju nakon završetka svih radionica dovoljno vremena da si poslože svu dokumentaciju. Ono što vas molimo, da svojim udrugama tu informaciju proslijedite. Mi ćemo se truditi i preko medija i mi ćemo poslati isto tako na sve adrese koje imamo još jedan put poziv. Međutim, evo i vas ovim putem molim, obavijestite svoje udruge, informirajte ih, stavite na svoje stranice kad su radionice u vašem, zapravo sve radionice bi bilo dobro da stavite, jer možda neko od vas neće, od vaših udruga neće u vašem gradu ili u mjestu gdje vi bi recimo trebali vaše udruge pripadati, pa si mogu posložiti i organizirati se sami. Eto, znači, ne bi ja više duljila, sve stoji na našim stranicama i u uputama za prijavitelje koje su stvarno detaljne, tako da se nadam da ove godine će biti puno manje problema nego prošle godine. Očekujemo naravno puno kvalitetnih projekata i znam već unaprijed da povjerenstvu neće biti jednostavno, ali eto, zato smo to sve i napravili, da zapravo financijska sredstva dobe najbolji. Edukacija će se održavati u 6 središta nekadašnjih općina, a prva će biti 23. ožujka u Kulturnom centru Klanjec s početkom u 18 sati. U isto će vrijeme počinjati i ostale edukacije: 25. ožujka u Donjostubičkoj knjižnici, 27. ožujka u Srednjoj školi Krapina, 30. ožujka u Zlatarskoj gradskoj vijećnici, 1. travnja u Velikoj galeriji grada Zaboka, te 3. travnja u Pregradskoj gradskoj vijećnici. Objasnila je dožupanica Jasna Petek, koja je dodala da je cjelokupna natječajna dokumentacija dostupna na internetskim stranicama Krapinsko-zagorske županije www.kzz.hr. Prijave projekata i programa se mogu podnijeti najkasnije do 17. travnja 2015. godine.